Dragi prijatelji, evo nas ponovo petkom u 9, danas je petak, 4. april 2014. godine. Tema današnjeg petkom u 9 jesu zapravo smjernice za vođenje politike. Ove smjernice su smjernice za članove i simpatizere i naročito dužnosnike SDA. A smjernice su nam potrebne da ujednačimo svoje političko postupanje i svoj politički odnos spram građana Bosne i Hercegovine kada je pitanje vođenja politike SDA. Prva od smjernica jeste poduzetni i slobodni građani. Ljudi trebaju osjećati punu slobodu bez obzira na političku strukturu vlasti, jer ne treba vlast da diktira ko će, kako i na koji način da bude poduzetan. Jer bez slobode nema razvoja, bez slobode nema demokratije, bez demokratije nema ulaganja u privredu. Sljedeći princip je realna ekonomija. Proizvodnja nove vrijednosti, uključujući proizvodnju hrane, je od posebne važnosti. Razumijevanje realne ekonomije je od suštinske važnosti. Zato je to jedan od temeljnih principa vođenja politike svakog člana i aktiviste SDA. Treći princip je ekološka i energetska svijest. Moramo našim budućim generacijama ostaviti čistu zemlju. Zemlju koja ima energetske potencijale i zemlju koja neće trošiti energiju na besmislice. Sljedeći princip je ravnopravnost. O tom principu ne treba puno govoriti. To je temeljni princip politike SDA. Jedan od novih principa jeste socijalna osjetljivost kao rezultat opravdanih protesta građana. Jedan od dužnosnika kaže, znate, vrlo mali broj ljudi protestuje i njihovi zahtjevi nisu toliko važni jer oni predstavljaju mali broj građana. Ali s druge strane, pogledajte ankete koje govore o podršci građana onima koji opravdano protestiraju. Ne onima koji pale i ruši naša zajednička dobra, nego onima koji opravdano protestiraju. Podrška je dvotrećinska, čak preko 70% ljudi podržava opravdane zahtjeve građana. Sljedeći princip je mjesna uprava. Bez jačanja uloge i odgovornosti mjesne uprave u razvoju lokalne samouprave, a u izgradnji infrastrukture i zajedništva nećemo imati nove vrijednosti. Zato je mjesna uprava vrlo važan princip u vođenju politike SDA. Civilno društvo. Ne možemo samo svesti na političko organiziranje političkih stranaka, jer pogotovo u zadnje vrijeme političke stranke, a posebno pojedinci koji se bave politikom u ime političkih stranaka postaju neodgovorni. Zbog toga nam je civilno društvo potrebno kao jedan generator u rješavanju problema društva, kao korektivni faktor u društvu, kao korektivni faktor za vođenje politika. Zbog toga je civilno društvo jedan od temeljnih principa vođenja politike SDA. Sljedeći princip je svijest o javnom dobru. Naš odnos prema javnim dobrima, pogotovo u zadnje vrijeme, nije dobar. Kad kažem naš, mislim na sve građane Bosne i Hercegovine. Jer u jednom demokratskom društvu privatna svojina je svetinja i ona je zaštićena od strane svakog pojedinca. Ali naša javna dobra, naša javna imovina, naši javni objekti su izloženi devastiranju od strane pogotovo neodgovornih pojedinaca, čim se sastoji jedna veća grupa ljudi koji recimo idu sa utakmice ili sa bilo kakve manifestacije, pogotovo mlađih, obijesnih, da ne kažem pijanih ljudi, onda ta javna dobra su podložna devastiranju i uništavanju. To nije dobro, zbog toga naš temeljni princip u vođenju politike je odnos prema javnom dobru mora biti pozitivan, mora biti takav
da jačamo, čuvamo javno dobro više nego svoje privatno. Sljedeći princip je bezbednosna svijest. Pitanje sigurnosti u lokalnoj, naročito zajednici, tiče se svakog pojedinca. Podupire se aktivno učešće građana u sistemu sigurnosti, tipa kako je to definisano u Njemačkoj. To je jedan dobar princip, jedan dobar odnos i ta bezbjednosna kultura ili sigurnosna kultura koju ima svaki pojedinac zapravo daje značajan doprinos u ostvarenju sigurnosti čitavog društva. Zbog toga ovaj princip je jedan od temeljnih principa u vođenju politike SDA. Identitet je sljedeći princip. Kulturni identitet stanovnika će se pažljivo njegovati. To je znači jedan naš princip slobodne integracije koji su nužnost, a i prednost kojima mi težimo, ali niko ne mora da se odriče svog identiteta za račun integrativnih procesa u neke veće integracijske cjeline. Ali čuvati naročito istinu o odbrani 1992. 1995. godine i naravno tradiciju antifašističkog djelovanja, jer mi u Bosni i Hercegovini znamo vrlo dobro šta je fašizam i zbog toga naš antifašistički odnos prema svima onima koji imaju takve namjere mora biti prepoznatljiv. I naravno na kraju jedan naš temeljni princip je porodica, jer temelj vrijednosti društvenih odnosa potiče iz porodice. Tako je uvijek bilo i tako treba da ostane. Naučna i tehnološka postignuća su prednost ako se sačuvaju nepromjenljive vrijednosti, ali vrijednosti koje ponesemo iz porodice zapravo su temeljne vrijednosti koje svaki pojedinac ima i koje ugrađujemo u društvo kao cjelinu. Zato mijenjamo svoj odnos, mijenjamo svoje principe u životu, mijenjamo svoj odnos prema društvu, jer jedino tako možemo promijeniti stanje u kome se trenutno nalazimo. Do sljedećeg petka želim vam svako dobro.